Cijenjeni slušatelji, zapravo je obraćenje vrlo lako ostvariti. Pitanje je samo kamo gledaš. U što su večeras upereni tvoje oči? Gledaš oko sebe stvari, vidiš materiju i misliš što je to. Ali večeras možda zatvori na trenutak samo oči tvoga tijela, jer naše fizičke oči vide tako malo. Tvoje oči ne vide ništa kroz zid, ne vide ništa kroz sol. Tvoje oči ne vide ništa ako zatvoriš kapke samo preko njih. Tvoje oči ne vide baš ništa ako ugasiš svjetlo. Prvo tvoje naše fizičke oči su tako slabe. Ali otvori oči duha. A oči duha vide misao, one vide ljepotu, one vide pravdu. Oči duha vide Boga. I svako od nas zna kad kažemo tko je Bog. Svako od nas zna tko je Bog. Otvori oči duha i počni gledati. I zapazit ćeš da Isus stoji tu pred tobom, da Duh Sveti stoji tu pred tobom, da Otac Nebeski kao dobar otac i domaćin dolazi k tebi i kaže: na redu si. Što na redu? Na redu si da oživiš, da ozdraviš, da budeš sretan, da budeš vrhunski čovjek. Gledaj u to. I ako gledaš minutu, dvije, ako 3, ako 5 minuta, ako gledaš pol sata, ti ćeš vidjeti da si postao novi čovjek. Jer gledajući u to, ti si se obratio. Ti više ne gledaš u ono oko sebe, dakle što ti tako ne mijenja. Tvoja soba, tvoj ormar, tvoj kredenc, tvoje žlice, vilice, tvoj radio, to te ništa ne mijenja. Vidiš svoje ljude, vidiš djecu, to te ne mijenja. Ti sad gledaš Boga. I kad Boga gledaš, Bog ulazi u tebe. To te svestrano mijenja. I tada zapravo doživljavaš da si se obratio, da si postao novi čovjek. Nema drugog načina da se obratiš, nego jedino u snazi Boga. Sila Duha Svetoga će te zahvatiti, ćeš samo osjetiti, pa ti više nemaš potrebu za pušenjem. Ne, droga je davno ostavljena. Glupe igrice tamo na kompjuteru, ne. Televizija, one pornografske i slične emisije, nikada više. Samo ćeš vidjeti, pa ti si postao normalan čovjek. Ti si postao čestit. Ti jedan puta više nisi ono što si mislio da si samo obična životinja koja ovisi o svemu što god joj padne na pamet i gdje god neko pokaže samo neki mali užitak. Ne, ti raspolažeš sobom. Ti si gazda u svome tijelu i svojoj kući. Dakle, tako je to jednostavno zapravo, poštovani slušatelji. Zagledaj se u ono što želiš postati. Zagledaj se u Isusa i gledaj kolika čudesa činio. Samo gledaj, pa da, pa i meni će sad učiniti čudo. Gledaj Duha Svetoga kako je promijenio 2000 godina svijet, kako nam je dao tako silnu civilizaciju, tehniku, znanost, kako nam je dao milijarde svetaca. Gledaj koliko pametnih i poštenih ljudi. Gledaj koliko umjetnika, glazbenika, kipara, slikara. Kako je Duh Sveti nadahnjivao i mijenjao ljude. I gledaj kako već 2000 godina čuva crkvu. Propadaju režimi, propadaju ovi, propadaju oni. Crkva ostaje uvijek ista, na stijeni je utemeljena. I tom Duhu Svetom, dakle, večera se samo pokreni, obrati i ti ćeš vidjeti, tad si je obraćen. Dakle, obraćanje u tome da gledaš u pravom smjeru. A ne u tome da ti gledaš sve oko sebe, pa onda počneš plakati, pa se kaješ za svoje grijehe, gledaš sve oko sebe i opet postaješ kao ono što vidiš oko sebe. Ti si ono što gledaš. Jer ako gledaš u dobrom pravcu, ideš u dobrom pravcu. Ako u krivom pravcu gledaš, otići ćeš krivo. Nizvodu umjesto na drugu obalu. Zato je strahovito važno, poštovani slušatelji, biti čovjek duha. Podsjetimo se, bit čovjeka je da on duhovno biće. Čovjek ima samo sličnost sa životinjama i biljkama. On ima psihu i ima vegetativnu dušu, rekli smo 100 puta. On ima također sličnost sa anđelima, oni su čisti dusi, čisti duhovi. Međutim, ono što je čovjek sa svojim duhom, sa svojom osobnošću zahvaća zapravo sve što je Bog stvorio. Mrtvu fizikalnu materiju, vegetativnu, dakle, život biljaka, životinski život, dakle, i psihički život. I tako čovjek zapravo u sebi ima i svoju psihiku koju on zahvaća, ali on od svoje psihe čini ljudsku psihu, to ne više životinska psiha.
On od svoga tijela, prema tome od svih svojih osjećaja, od svih svojih sposobnosti i organa čini ljudsko, a ne životinjsko. Čovjek ništa nema kao životinja. Čovjek ne jede nikad kao životinja. Čovjek ne pije kao životinja. Ste vidjeli kako životinje piju? Srču, ovako i onako loču. Ne, čovjek pije kulturno, umjetnički. To je ljepota. Kako čovjek jede? Životinje ne uzimaju ni viricu, ni žlicu, ni nož, ni tanjur. A čovjek jede iz tanjura, kulturno. On se prije pomoli, on gleda najprije u stvoritelja. Čovjek je netko sasvim drugi. Čovjek ni u svom seksualnom životu nikada on ne radi ono što rade životinje. Čovjek se ne pari, ne. Bračni odnos, dakle, spolni odnos muža i žene, nije ništa drugo nego ulaženje žene u muža i muža u ženu. Oni postaju jedno tijelo. To kaže jasno Sveti Pavao, Isus, oni su jedno tijelo, zato se ne mogu rastaviti. Tako je bilo dobro kad bi večeras bračni drugovi upravo malo dublje promislili šta to znači kad zapravo su u svom bračnom odnosu i činu, kako to i prekrasno koncil drugi Vatikanski u Gaudium et Spes kaže. Ulazeći jedno u drugo, darajući se dakle već fizički jedno u drugom, oni totalno vide da zapravo njihovo tijelo ulazi jedno u drugo. Oni se totalno predaju, oni više nisu jedno. I muž osjeća da više on nije sam, on je u svojoj ženi. Žena ga zaokuplja, kako to kaže Sveto pismo, sa svih strana ga okružuje. On je u njoj. I žena samo doživljava da nju štiti njezin muž, da ona u mužu, ona više nije sama. I kamo god išla, ona je posvuda s njime. I tako je dragocjeno promatrati zapravo muža i ženu kad idu cestom ili kad god ih vidiš ili kad bi neko pokušao ih da ih zavede. Oni tako to smatraju, odakle ti ta glupost, pa ja sam udat, ja sam oženjen. Odakle, kako možeš uopće na to misliti? To znači, oni osjećaju, oni su novi ljudi i to se ne može više rastaviti i to ne može biti preljuba. Zato Isus kaže, ono što je Bog sastavio, čovjek neka ne rastavlja. Kada čovjek zapravo može činiti preljub, biti nevjeran u braku i prije braka bludničiti? I kad može doživljavati svoju spolnost jadnu? Samo onda kada nije na razini duha, kad nije na razini čovjeka, onoga čovječega, kad pređe na razinu životinje. Kad prelaziš na razinu životinje? Kad si zao, kad si nečovjek, kad mrziš, kad si nepravedan, kad se srdiš, ogovaraš, klevećeš. Zar si mi ne kažemo onda kada je neko zao, kaže, ti si ko životinja? I naravno tad se vladaš i doživljavaš sebe kao životinja. Jer tako je jasno, poštovani slušatelji, da kad pomišljamo samo na pornografiju koju nam tako ružno daje naši mediji i svih vrsta, onda vidimo to nije to, pa to nije čovjek, to nema ništa ljudskoga, to je odvratno. Mi vidimo dakle da po toj pornografiji, po tome što rade prostitutke i slično, nikakve sreće, nikakvog užitka, nikakvog zadovoljstva. Kad bi seks takav bio, kako ljudi kažu seks, kad bi on bio sreća i užitak, onda bi prostitutka bila najsretnija i najvrednije žene. Međutim, pogažene jadne u dostojanstvu i ženstvenosti i ljudskosti. Prema tome, dakle, kad gledamo naše majke i naše očeve, koliko dostojanstva, baš u njihovoj spolnosti, u tom rađanju, u toj ljubavi, u tom povjerenju. I vidimo zapravo kako seksualnost postaje nešto sasvim drugo, dakle u ljudima koji žive u braku, pogotovo koji su još vjenčani crkveno. Kako je to jedna svetinja? I kako se uopće ne može odvojiti seks od spolnosti? I ne možete napraviti, ne znam, od seksa kako ljudi danas neprestano teško zapravo griješe, kad misle da se može uživati. Apsolutno ne. Seksualnost i spolnost, to je zapravo čovjek cijeli, to je njegova ljubav. I ono što je fizički u tome, to je ista ljubav koja je u duhu čovjekom, to ono biti za drugoga, sasvim se dati drugome, nestati u drugome. I zamislite kad između njih dvoga naputa iskrsne dijete, rodi se dijete, oni gledaju, otac kaže, pa ovo je moj, gle, isti moj nos, a majka kaže, ne, moje su usne. Dakle, to su oni uskrsnuli, zapravo, odnosno dijete iz njih uskrslo kao treće. Oni su jednom u drugom na neki način nestali. Oni su se izgubili, oni su totalno se predali. I zapravo to čovjekova spolnost, ne postoji neka druga. Zato je moguće, naravno, da ljudi budu itekako vjerni. I zato je brak
dragocjenost u kojoj zapravo muž i žena ne da idu uživati malo seksualnosti, nego upravo suprotno, darivati se kroz seksualnost i kroz erotiku i kroz vrhunsku ljubav. Duh je onaj koji oživljava, kaže Isus, tijelo ne vrijedi ništa. I ljudi se samo varaju, samo jedni drugima lažu kad misle da se može uživati u grijehu, da se može uživati u životinjskom parenju, dakle, da se može razoriti brak i uživati, da se može biti nevjeran u braku i uživati, da se može ubiti dijete i uživati. Pa to svatko od nas zna. Jeste li ikada uživali u grijehu, poštovani slušatelji? Je li vas grijeh ikada usrećio? Zar niste uvijek izdva osjetili da vam puno obećaje, ništa gotovo ne daje, a sve vam uzima? Užasna proza iza toga, da tako kažem, frustracije, praznina, jadnost, osjećaš se kriv, užas te uhvati. Još nisam nikad doživio ljude koji su, dakle, i samo zadovoljavali se u području spolnosti i, ne znam, predbračne odnose imali i griješili možda u braku i izvan njega i tako dalje, a da su osjećali da im to nije grijeh. Još nikoga nisam sreo. Sreo sam niz ateista, poštovani slušatelji, sreo sam niz drugih ljudi, ali koji su uvijek govorili da ni sami ne razumiju. Kako to? Oni su ateisti, dakle, niko ih nije učio da bi to bio grijeh. Oni duboko osjećaju da su pogriješili. Da mladi koji se samo zadovoljavaju, strahovito imaju grižne savjesti, strahovito se osjećaju da su pogaženi u svom dostojanstvu, da nisu gospodari sebe, da ih to muči. I oni ne govore o tome, to je Bog zabranio, to crkva zabranjuje, pa nas zato muči. Ne. To se jednostavno osjećaju. To je nešto što zapravo meni oduzima moje dostojanstvo i ljepotu moje spolnosti. Jer spolnost je nešto muževno. Spolnost je nešto dragocjeno. Spolni sokovi, to je život. To su život žene i život muža, muškarca i žene. To je život koji daje zajednički novi život čovjeka. I to je, dakle, vrhunsko dostojanstvo. Život je vrhunsko dostojanstvo. Isus kaže, ja sam život. I to me nosimo u sebi. I taj život naravno čini nas onda dostojanstvenim, vrhunskim. I znamo da športaši, ako hoće ići na vrhunske priredbe i utakmice, da se od njih zahtjeva da moraju u području spolnosti biti čisti, da nemaju nikakve odnose, da čuvaju te sokove u sebi. Jer oni sublimacijom zapravo daju strahovito velike snage, inače čovjek to gubi. Prema tome, dakle, poštovani slušatelji, kako vidimo, terapija i evangelizacija traže od nas preokret. Mi se ne smijemo dati zavaravati suvremenim trendovima postmoderne, koja nas zapravo čovjeka baca u blato. Ono što je najdragocijenije među nama uništava, gazi, ruši. I više ne dopušta da između muškarca i žene bude idealizam, ljepota, draž, užitak. Ste ikad razmišljali, unatoč toga što danas toliko se gazi spolnost, gazi se brak i uništava, da imamo toliko pjesama, toliko, dakle, svih mogućih zabavnih i umjetničkih pjesama koje o ljubavi govore. I ljubav je jednostavno nešto, jedna čežnja čovjeka, točno se vidi, pali smo, a čezamo za onim drugim. Da vječno budeš moja, da me nikad ne ostaviš, da mi se opet vratiš, kako čeznem. Nije to spolni užitak. On uopće ne daje nikakvo zadovoljstvo, nego ljubav u njemu, i to kad to napraviš po zakonu prirode, po zakonu Boga, po zakonu savjesti, tada čitav čovjek se preobražava. Evo kako nam je potrebno zapravo ovoj korizmi napraviti jedan zaokret. I ne znam, ako mi kršćani ne načinimo taj zaokret, ako mi znanstveno ne počnemo raditi na tome da pokažemo suvremenom svijetu, suvremenim medijima i suvremenim politikama i tako dalje, koje čak prave zakone koji su protiv čovjeka, protiv seksualnosti njegove, protiv njegove ljepote, protiv dostojanstva, ako tu ništa ne načinimo, iće sve niže i niže. Potrebno je početi voljeti sebe. Potrebno je zapaziti tko sam ja i shvatiti, Bože moj, pa sve što imam to sam samo ja. I ako mene razorim, ako dopuštam da dođe izvana to zlo, iz medija, od ljudi i tako dalje koji su pokvareni, pa da mene razara, ja više nemam ništa. Ja ne mogu ničim nadoknaditi svoj život. Ja ne mogu nigdje više sebe uzeti drugoga. Sve što ja imam, to sam ja. I dok sam ja živ i zdrav, ja mogu sve imati.
I ako sam ja razoran, ja više ništa ne mogu imati, ja sve gubim. Ja sam sebi najdragocijeniji. Tek kad počneš ljubiti sebe, kad shvatiš da si ti biser koji ne smiješ izgubiti, kad shvatiš da jednom moraš otkopati taj biser i u njemu naći sve mogućnosti, ti se možeš razvijati neizmjerno. Nema granica tebi. Kad shvatiš da si ti duhovna dimenzija, duhovna duša i da tvoj duh zahvaća sve stvorenje, da je to čovjek kruna svega stvaranja, gospodar svega stvorenja i prirode, kad to shvatiš, cijela priroda će ti biti tako bliza i prijateljska. Zašto su Svetog Franju mogle slušati ptice dok je propovijedao i šutjele su? Zašto je Sveti Anto, kažu, mogao propovijedati ribama? Ma svatko od nas može propovijedati svakoj životinji. Samo ako postaneš duhovan čovjek, kao Bog, ako vjeruješ u dobro. I nitko ti neće moći stati na kraj. Duh je zapravo naša jedina šansa, jer duh je život, duh oživljava, tijelo ne vredi ništa, kaže Isus. I tu nam se vratiti. Tko sam ja? Dakle, to je pitanje koje se moramo postaviti opet u ovoj korizmi. Tko sam ja? Tko sam ja kao čovjek, muškarac, žena? Već dugovim emisijama obrađujemo upravo to pitanje, odnosa muško-žensko. Jer su tu zapravo iskvarene sve mogućnosti. I zato vidite, na dan žena i na dan muževa i tako dalje i očeva uvijek iznova isti problemi. Žene nemaju prava, muževi nemaju prava, ovo nemaju prava. A zapravo se radi samo o jednome. Mi ne volimo sebe. Kad bih ja zavolio sebe, onda bi zavolio svakog čovjeka, svaku ženu koju vidim. Dragocjenost bi mi bila, jer znam ako ja nju volim, ako ja nikada s njom ne bi se griješio i pogriješio, ako ja, dakle, cijenim duboko, tad sam ja vječan i živ. I tada ništa mene ne može razarati. Ako naprotiv negativno misli, ja sebe razaram, ja sebe uništavam. Moj mozak gubi svoje stanice. Na meni rastu, dakle, divlje stanice raka. Kad smo samo malo bili pametniji u ovoj korizmi. Možda zato i čeka ova zima nikako da dođe ono pravo proljeće, da bismo konačno shvatili, pa ajmo početi proljeće u nama, kako bi priroda onda počela živjeti. Možda zato i tolike, ne samo tsunami, nego u Haiti, ali i u Turskoj i drugdje, neprestano katastrofe, potresi, ali i razne druge nevolje. Možda upravo zato, jer nam cijela priroda kaže, čovječe, pa daj se jedan puta vrati onome što jesi. Daj bude jedan puta netko ko čuva prirodu, tko voli prirodu, tko voli sebe. Kako možeš čovječ očekivati da će te životinje voljeti, a ti ih ubijaš? A ti ih mrziš, a ti ih razaraš. Zašto ne bi s ljubavlju pojeo onu kokoš danas? I ono jare danas, i ono prase, ali s ljubavlju. Kao što se čovjek žrtvuje za nekog drugog čovjeka, žrtvuje se i daje život za slobodu. Ja vjerujem da je životinje kad nas vole i da nas kažu, odi pojedi me, pa ću ja s tobom biti u nebu. Zauvijek živjeti s tobom. Ne, svi smo mi spremni jedni s druge davati život. I čitava priroda bi živjela za nas. Ali samo malo dobrote. A ne ono što imamo danas, da jednostavno nastaju zakoni u svijetu, zakoni gdje moramo čuvati životinje, ne smijemo ni klati, ni živjeti s njima, niti ovo i ono, nego zloupotrebljavati stalno kućne ljubimce i onda jadno mučiti životinje na stotine drugih načina. I kako su mi ljudi smiješni zapravo. Kako večeras postati pametan? Kako postati ono što je duhovna dimenzija? Šta je duhovna dimenzija? Ono što djeca kažu, to je super. Duhovna dimenzija, a to ono je zapravo vrhunsko. To ono kada vrhunski znanstvenici otkriju nešto dragocjeno, to je duh u njima. To ono kada vrhunski umjetnici naprave prekrasne slike i mi do danas kroz stoljeća promatramo. To ti je kada Fidija i razni drugi grčki već umjetnici kipari naprave prekrasne umjetničke kipove i mi danas promatramo i divimo se, ljepota od njih odsjeva na nas. To je to super, to je taj duh. To je kada slušaš glazbu pa te ono ponese. Pa kada gledaš ljepotu prirode, ljepotu pejsaža, poludiš od sreće, kaže, koliko ljepote. I staneš kao onaj moj švicarski kardiolog koji je pošao zajedno sa mnom na jednu planinu u Švicarskoj. Kad smo se uspjeli na 2500 metara, on je stao i zagledao se.
Bilo je nevjerojatno lijepo, nadaleko se vidjeli ledenjaci i mjesta, sva su brda bila ispod nas. On je stao, bio ateist, rekao da nikad nije išao u crkvu, kršten je, ali nije išao. Zastao je, pogledao mene i onda se prekrižio i samo počeo govoriti: Padre nostro che sei nei cieli, Oče naš koji jesi na nebesima. I kad završio, počeo plakati, zagrlio me i rekao: Tomislave moje, dobro što si tu. Ja sam se vratio, kaže on. Vratio sam se svome iskonu, vratio sam se svome izvoru. Ja opet znam zašto živim, tko je Bog i tko je čovjek. A ti, poštovani slušatelj,